Dobro jutro, ja sam Marija Gerbec-Njavro. Hoće li građani Hrvatske po drugi puta izaći na narodni referendum nakon definicije braka kao zajednice žene i muškaraca? Je li na redu promjena izbornog sustava ili će i to i ovaj puta stopirati Ustavni sud? Naime, prije 4 godine građani su već prikupili 380.000 potpisa za izmjenu izbornog sustava, ali je tada Ustavni sud taj broj ocijenio nedovoljnim. Ovaj puta prikupili su više od 390.000, no održavanje referenduma je također upitno zbog ograničavanja prava nacionalnih manjina, čiji zastupnici više ne bi mogli glasovati o povjerenju vladi, ali ni o proračunu. Treba li mijenjati izborni sustav, ali i pravila za provedbu referenduma? Samo su neka od pitanja na koja jutros odgovaraju u našem čakovečkom studiju. S nama je MOST-ov saborski zastupnik i član Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav Robert Podolnjak. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i slušateljima. Evo i upravo nam se pridružio i potpredsjednik Sabora i zastupnik talijanske nacionalne manjine Furio Radin. Dobro jutro i dobrodošli. Idemo, gospodine Podolnjak, prvo do vas. Vi ste i autor ovih referendumskih pitanja. Zašto se baš išlo na mijenjanje ovih izbornih pravila? Ja moram reći da sam jedan od autora, nisam sam radio na ovim pitanjima. Dakle, ja sam kontaktiran od građanske inicijative koji su imali ideju reforme izbornog sustava i od mene su zatražili da u stručnom pogledu budem ne autor, nego korektor pitanja koje su oni namjeravali postaviti građanima. Dobro, zašto baš u ovom smjeru pitan, treba ići? Reći da je u određenom dijelu, kad je riječ o prvom pitanju, da je slična materija bila predmet i referenduma kojeg ste spomenuli, zapravo neodržanog referenduma prije 4 godine, kada je ista inicijativa prikupila 380.000 potpisa. Dakle, ta su pitanja već jednom gotovo bila na dnevnom redu rasprave i mogućeg referenduma. Ovo je zapravo ponovljena inicijativa. Ovaj puta je, čini mi se, uspjela prikupiti dovoljan broj potpisa, ali to će se vjerojatno još utvrđivati u postupku provjere potpisa. Pitanja su u tom dijelu vrlo slična reforme izbornog sustava i ono što možda treba reći na početku, da svih ovih godina su političke stranke u Hrvatskom saboru imale mogućnost promjene i reforme izbornog sustava, naročito onih segmenata koje su i građani zahtijevali svojim potpisom prije 4 godine, i nije se dogodilo gotovo ništa. Pritom treba ukazati naročito na potrebnu reformu i izbornih jedinica i načina glasanja birača. I u tom pogledu učinjeno je vrlo malo ili ništa. Mi već 8 godina od izvješća Ustavnog suda o ustrojstvu izbornih jedinica imamo praktički jednu neustavnu situaciju gdje nam u izbornim jedinicama zbog različitog broja birača postoji nejednakost birača zbog nejednakosti prava glasa, odnosno imamo situaciju da veći ili manji broj birača koji značajno odstupa po izbornim jedinicama bira isti broj zastupnika. Znači, no dobro, gospodine Podolnjak, kada mi recite, zašto se onda dodalo ovo sporno pitanje oko ograničavanja prava zastupnicima nacionalnih manjina? Tog nije bilo prije 4 godine. Zašto sada? Ono nije bilo prije 4 godine, to je točno. Međutim, ovdje treba reći da se pitanje zastupnika nacionalnih manjina, njihovo sudjelovanje u odlučivanju o sastavu, o povjerenju vladi i uz to naravno državnom proračunu, javlja pa već niz godina i ono se obnavlja u javnoj i političkoj raspravi, rekao bih 10 godina najmanje. Ja sam prvi puta o tome pisao i zalagao se za ograničenje mandata prije 10 godina. Dakle, puno prije ovih aktualnih rasprava. Napominjem da su to činili i drugi, i ustavnopravni stručnjaci, i analitičari u javnim raspravama, u medijima, i poznati i političari, i novinari, i profesori. Dakle, ovo nije došlo od jučer. Vi imate raspravu o tom pitanju koja se vodi niz godina,
Napominjem da smo imali i odluku Ustavnog suda iz 2011. godine, kada je Ustavni sud ukinuo neke vrlo važne odredbe Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, koje su se ticale i izbora i dvostrukog prava glasa. Dakle, i u toj odluci koja je bila izuzetno sporna za zastupnike nacionalnih manjina, ali koja je donesena jednoglasno i uz potporu stručne javnosti, pokazuje da je to pitanje već duži niz godina sporno i da ovo što se sada pojavilo kao inicijativa i prikupilo dovoljan broj potpisa pokazuje da je to djelomično sigurno rezultat i trenutačne političke situacije, odnosno činjenice da zastupnici manjina u ovom trenutku i u posljednje vrijeme su zapravo vrlo važni upravo u tom segmentu održavanja parlamentarne većine i to sadašnje, i da upravo zbog njihovog mandata koji i po mojem mišljenju bi trebao biti drugačiji, je to ono što je, pretpostavljam, motiviralo značajan broj građana da potpiše za ovu inicijativu. Gospodine Podolnjak, idemo sada dati riječ i gospodinu Radinu, pa ćemo se vama ponovo vratiti. Mandatu. Evo, gospodine Radin, kako vi tumačite ovu želju da se ograniče prava zastupnika nacionalnih manjina? Slušao sam gospodina Podolnjaka i vidim da nije odgovorio niti na jedno pitanje. Zapravo poziva se na nekakve prijašnje odluke, a sudjelovao i u tim prijašnjim odlukama 2011. Poziva se na nekakve autoritete koji danas tvrde sasvim drugačije, naprimjer profesor Smerdel. Drago mi je da u ovom slučaju gospodin Podolnjak napokon da govore o tom pitanju dvojica koji nisu pravnici, jedan psiholog, jedan politolog, jer na taj način barem možemo govoriti političkom o tom pitanju, jer se radi o političkom pitanju, zapravo želi se oduzeti, ako gospodin Podolnjak nije odgovorio na to pitanje, želi se oduzeti prava zastupnicima nacionalnih manjina, prava da budu zastupnici iste kategorije kao što su zastupnici svih drugih stranaka. Dobro, kako vi odgovarate ovaj komentar da u pravilu sjedite u Saboru sa daleko manje glasova nego što to sjede većinski zastupnici? Pa čujte, imate vi zastupnika u Saboru koji sjede sa 200, 300 preferencijalnih glasova, 800. Mi svi sjedimo, većina nas sjedi sa više glasova nego što su dobili neki preferencijalne glasove. Nije stvar u tome. Stvar je u tome da se žele zapravo otarasiti, i to je tek prvi korak, jedan dio birača. I nemojmo zaboraviti da se govori o 10%. Ovi drugi 90% niko ne zna kako misli i niko ih nije ni pitao do sada. A na referendumu je dovoljan jedan glas da se prođe. Znate, svi govore o jednom glasu, a na referendumu je dovoljno jedan glas da se prođe. A zapravo je stvorena jedna... Biti je čak dovoljno da jedna osoba samo izađe. Da, dobro. Jedna osoba, inicijator, inicijatorica, dvije osobe, jel da, tri sa gospodinom Podolnjakom. Nije zapravo ovdje pitanje ustavne naravi, jer Ustav je jasan u tom pogledu. Pitanje je političke naravi. Ja sam se zato začudio kada je predsjednica Republike zapravo pozivala da se potrese politička situacija u Hrvatskoj. I to predsjednica Republike je prva osoba, prva građanka u Hrvatskoj, ali zadnja među onima koji bi trebali potresti situaciju, a ne držati stabilnost institucija u Hrvatskoj. A da ne kažemo da je meni osobno rekla da je zapravo ne smije se dirati prava nacionalnih manjina. Gospodin Podolnjak je sada autor i ovog neslavne akcije, tako kažem. I ja mu ne znam što odgovoriti. Čekam sad da kaže nešto konkretno pa da mu odgovorim. Evo, gospodine Podolnjak. Mogu ja nešto reći? Možete, naravno. Pa, prije svega,
Treba reći da gospodin Radin, kad govori kao zastupnik izabran u 12. izbornoj jedinici, on zapravo direktno govori i o svom mandatu i po meni je u očitom sukobu interesa. Naravno da će on braniti svoj mandat kao će to činiti i ostali zastupnici nacionalnih manjina kako se deklariraju. Ali gledajte kako stoji po Ustavu. Po Ustavu mandat zastupnika nacionalnih manjina nije isti mandatu ostalih zastupnika izabranih u općim izbornim jedinicama. Uzmimo primjerice, oboje smo zastupnici. Ja sam izabran u općoj izbornoj jedinici. Gospodin Radin u 12. izbornoj jedinici kao zastupnik nacionalne manjine, ali je činjenica prema Ustavu da u članku 15 Ustav vam govori da se pripadnicima nacionalnih manjina može osigurati da biraju svoje posebne zastupnike. Dakle, ti zastupnici su ustavna mogućnost koja je ostvarena Ustavnim zakonom o pravima nacionalnih manjina. Temelj na kojem postoje zastupnici manjina je sadržan ne u Ustavu, nego u Zakonu o pravima nacionalnih manjina. Dakle, njegov temelj je zakonodavni temelj. Drugo, kada govorimo o zastupnicima manjina, bilo bi logično očekivati da pripadnici manjina prvenstveno biraju svoje zastupnike. Međutim, činjenica je danas, temeljem službenih rezultata, da za zastupnike manjina glasa značajno manji broj pripadnika nacionalnih manjina nego što to čine glasajući za opće kandidacijske liste, dakle za političke stranke koje se natječu u općim izbornim jedinicama. Svega otprilike 18% biračkog tijela pripadnika nacionalnih manjina glasuje za zastupnike nacionalnih manjina. Barem njih 2/3 glasuje u općim izbornim jedinicama. Ajde, dakle, provjerimo to kada se oni Radine, nazivaju to tako i smatraju zastupnicima manjina. Oni za njih glasa zapravo mali postotak pripadnika, što pokazuje da velikoj većini pripadnika nacionalnih manjina su daleko važniji kandidati i liste u općim izbornim jedinicama za koje glasuju, nego ti zastupnici koji bi trebali biti njihovi zastupnici. Dobro, a sad ovom ono što je važno, referendum prođu, biti za vas neće imati potrebe nitko glasovati. Ako nećete moći o dvije najvažnije stvari vi odlučivati, o vladi i o proračunu. Ba, vidite, zapravo to je kontradiktornost do kontradiktornosti. Ja ne znam o kojoj stranci govori gospodin Podolnjak, jer ih je promijenio jedno 4-5 do sada. A zapravo njegov govor je govor tipičan za konvertite i tu ne bi nastavio dalje s tim pitanjem. Dobro, što vi mislite, što je doista u pozadini ovoga? Da se želi prvo sa 8-6 staviti zastupnika nacionalnih manjina u Saboru i onda ograničiti pravo na glasovanje? To je prvi korak za izbacivanje posebnih zastupnika nacionalnih manjina. Oni smetaju. Zašto smetaju? Zato što u nekim trenucima, a to je nama najviše zapravo problem, ali kako bih rekao, ako je problem da podržimo jednu vladu, bit će puno veći problem još da tu vladu rušimo. Razumijete što hoću reći? Nama je veliki problem da jednu vladu podržimo, bilo koju vladu, desnice ili lijevice, i da mi budemo taj jezičac na vazi. Ja sam bio to 2 puta u životu i znam što to znači. Još bi veći problem bio da mi sada budemo ti koji ćemo rušiti tu ravnotežu. Ravnoteže se ne ruši, se ne ruše. One zapravo svaki zastupnik koji je odgovoran bi trebao paziti na tome da se da drži onu ravnotežu koja je potrebna da naroda, svi se pozivaju na narod, danas se svi pozivaju na narod, danas je jedan opći populizam počevši od Mosta. Gospodin Podolnjak govorio o Mostu i o tome. Ja ne znam niti jednog Talijana koji glasa. Evo, znam jednu Talijanku koja glasa za Mosta. Dobro, kakva je situacija? Koliko doista pripadnika talijanske nacionalne manjine glasuje za vas, a koliko glasuje za opće liste?
nemojmo reći za vas, za one koji se natječu. Ali nekako mi ispada za vas. Da. Ovaj put je bila jedna četvrtina. Zbog čega? Zbog toga što je gospodin Podolnjak zajedno sa njegovim trenutačnim istomišljenicima, jer se mijenja mišljenje, znate. On je tada na Ustavnom sudu rušio nešto što smo mi bili promijenili u Ustavu, u Ustavnom zakonu i u Izbornom zakonu, i to je dodatno pravo glasa. Znači, zastupnike nacionalne manjine, kao što je rečeno i sam, kao što je rekao i sam gospodin Podolnjak, zastupnik nacionalnih manjina po Ustavu bi trebao, nakon toga što glasa kao građanin, moći, ako želi, glasati i etnički. To nije dvostruko pravo glasa, to je jedno dodatno pravo glasa samo za tu zajamčenu izbornu jedinicu. Koliko zemalja poznaje takav sustav? Koliko? Zemalja poznaje takav sustav da nacionalne manjine imaju dvostruko pravo glasa. To je u Ustavu piše. Ne, mislim, druge zemlje, ne kod nas, nego drugim zemljama. To ima, na primjer, Slovenija. To ima Rumunjska. Ali ja ne kažem da to je jedini način. Postoji i drugi način. Postoji način, na primjer, krojenja izbornih jedinica takvima kao u Italiji, na primjer u Val d'Aosta ili u Južnom Tirolu, posebne izborne jedinice koji se kroje zato da bi upravo zastupnici te nacionalnosti bili izabrani. Zašto? Zato što to doprinosi stabilnosti zemlje. Ovo što rade sada ti takozvani ustavni stručnjaci i pod crtom takozvani je da ruše temelje, zapravo temeljene države koje mukotrpno zapravo izgrađena nakon svih strahota koji su bili nakon Drugog svjetskog rata. Ne govorim samo o Židovima, ne govorim samo o Romima, ne govorim samo o Njemcima i istjerima, govorim evo o 300 tisuća, barem 300 tisuća Italijana koji su istjerani nakon Drugog svjetskog rata. Je li ovo isključivo udar na premijera Plenkovića? I zato nas ima malo. Je li ovo isključivo udar na premijera Plenkovića, odnosno Morim? Pokušaj udara na premijera Plenkovića? Oprostite, rano je jutro, oprostite, ponovite mi. Je li ovo isključivo udar na premijera Plenkovića, znači da se nacionalnim manjinama ograniči pravo glasovanja o povjerenju vladi i proračunu? Gospodin Plenković je bio vrlo jasan. Rekao je da bi na taj način, da bi se stvorili zastupnici invalidi. A gospođa predsjednica je rekla da bi na taj način da bi se stvorili zastupnici prvog i drugog reda. I mnogi drugi su to tvrdili. A mene zanima upravo ta činjenica o zastupnicima prvog i drugog reda, kako tumači gospodin Podolnjak sa svoje ustavne takozvane pozicije, kako on tumači upravo tu činjenicu. Jer ja još nisam shvatio kako on može tumačiti jednu takvu diskriminaciju. Evo, gospodine Podolnjak, s obzirom da vas je prozvao gospodin Radin, ali htjela bi da vi odgovorite na ovo pitanje. Je li ovo izričiti udar na premijera Plenkovića? Rekao s obzirom sam da zna na se nacionalne manjine njemu drže većinu. Da. Ovo pitanje sudjelovanja zastupnika manjina u glasanju o povjerenju i nepovjerenju vladi ponavlja već godinama. Dakle, mislim da od 2007. godine to se pitanje stalno aktualizira svakih nekoliko godina kada zastupnici manjina upravo budu taj jezičac na vagi koji održava ili pomaže održavanju pojedine vlade. Danas potpuno je jasno da bez 8 zastupnika nacionalnih manjina predsjednik vlade ne bi imao većinu u Saboru. To je činjenica. Dakle, kod posljednjeg preslagivanja, kada smo mi pozivali na prijevremene izbore zbog onog drastičnog preslagivanja u kojem je HNS spašavao vladu koja je trebala podnijeti, odnosno premijer trebao podnijeti ostavku, mi smo tada zagovarali prijevremene izbore. Oni su bili jedini logični, opravdani i demokratsko rješenje nakon onakvog preslagivanja koje je bilo osuđeno i u javnosti. I upravo su zastupnici manjina održali tu vladu i većinu, i to čine do danas. Iako, pogledajte objektivno, oni imaju toliko prijepora sa predsjednikom vlade. Oni zapravo, evo vidite, nikada zajedno ne idu na obilježavanje komemoracije u Jasenovcu, idu odvojeno
svaki svojega dana odvojeno obilježavaju, ali oni čine jednu vladu i parlamentarnu većinu. To doista je jedna perverzna situacija koja je vidljiva u javnosti. Dakle, ona nije normalna. Dobro, zašto se sada se išlo na ograničavanje prava nacionalnih manjina, ali se izbacilo ono pitanje što je bilo na prošlom, kad se skupljalo potpise za referendum, isto izmjenama izbornog sustava, kada se tražilo biti da se zabrane predizborne koalicije. I to bi napravilo da je situacija puno jasnija. Prije izborna koalicija je nešto za što sam se ja sasvim sigurno zalagao i u stručnom i u znanstvenom smislu. Primjerice, postoje države koje to izričito zabranjuju. U Njemačkoj, primjerice, imate odluku Ustavnog suda kojom se zabranjuje prije izborno koaliranje stranaka, znači zajedničke koalicijske liste. Međutim, kada je to pitanje prošli puta bilo dijelom referendumskog pitanja prije 4 godine, mnogi stručnjaci, analitičari su rekli da je to protivno načelu slobode udruživanja pa i političkih stranaka i načelu demokratskog višestranačkog sustava i da bi to sasvim sigurno bilo sporno u ustavno-sudskoj ocjeni. Dobro, sad još jedno pitanje za vas, onda ćemo ići o tome što će se događati dalje. Pitanje za vas, zašto se ide na ograničavanje prava zastupnicima nacionalnih manjina, ali se zastupnike dijaspore ostavlja? Činjenica je da oni glasuju za zakone koji se njih ni ne tiču. Ja se slažem s vama da je pitanje zastupnika dijaspore posebno odvojeno pitanje koje bi trebalo rješavati zasebno. Promjenama Ustava 2010. godine je ograničeno i pravo glasanja građana koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj. Vi znate da oni glasaju samo u diplomatskim i konzularnim predstavništvima i ograničen je broj tih zastupnika na 3. Ranije postojala ona nefiksna kvota gdje se biralo ili moglo birati više tih zastupnika. Dakle, tada je nekakvim kompromisom koji se sad pokazuje kao truli kompromis SDP-a i HDZ-a ograničeno to pravo. I sada se ono ponovno obnavlja u zahtjevima jedne ili druge stranke ili nuđenjem pojedinim ustupaka oko dopisnog glasanja i tako dalje. Dakle, očito je to pitanje posebno rješavano. Ja vjerujem da bi je trebalo sveobuhvatno riješiti, ali građanska inicijativa naprosto ne može sve probleme koje imamo sada u ustavnom ustrojstvu rješavati. Jer vi za svako posebno pitanje morate skupljati posebno potpise. To je izuzetno teško. I već u ovoj situaciji kada su se prikupljali potpisi za 2 odvojena pitanja, to je značilo ogroman napor da građani prvo potpisuju za jedno, pa eventualno ako žele za drugo pitanje. Dakle, to je i logistički izuzetan pothvat. Svako sljedeće pitanje vjerojatno je i logistički i za građane izuzetno teško, dakle, da u nizu potpisuju više pitanja. I to je vjerojatno jedan važan razlog zašto građanske inicijative ne mogu rješavati istovremeno niz odvojenih specifičnih ustavnih ili zakonskih. Evo, gospodine Radin, što vi mislite? Ja, ali recite mi što je rekao tako da mogu odgovoriti. Ajde, molim vas, i meni sad odgovorite vaš odnos prema ovome zastupnici dijaspore i odnos zastupnici nacionalnih manjina. Ja sam apsolutno za to da zastupnici dijaspore glasaju. Ili da dođu glasati u Hrvatskoj, ili da glasaju iz inozemstva. Građani Hrvatske, oprostite. Ja sam za to da glasaju i dopisno, jer bi bio nepravedan da nisam da ne kažem tako, jer ja glasam dopisno u Italiji. Diplomatska predstavništva su daleka od njihovih domova, pa bi bilo dobro da glasaju dopisno. Za elektronsko glasanje još nije došlo trenutak, doće za nekoliko godina. Onda ćemo svi elektronski glasati. Ne samo Hrvati izvan domovine. Ja sam prije dosta godina govorio i o nefiksnoj kvoti. Ja nisam bio da ih se ograniči na 3. Znači, ja jesam da oni glasaju. Zašto? Zato što je to jedno pitanje emigracije. Kao što je u Italiji. Ljudi su morali emigrirati iz ekonomskih, a neki iz političkih razloga, a to što se ti zakoni ne odnose na njih, odnose se na njihovu kulturu.
Da vas pitam, sada smo tu otvorili dosta pitanja izbornog zakonodavstva. Treba li po vama mijenjati izborni sustav? Pogledajte, treba promijeniti u ovom pogledu, što sam rekao sada u ovom pitanju, oko dopisnog glasanja. Oko jedan ili tri preferencijskih glasova, to je totalno nebitno, jer tri je gore nego jedan iz jednostavnog razloga što će biti izabrani samo šefovi stranaka, oni koji su najpoznatiji. Spuštanje praga će fragmentirati život i stvarat će još jednu nestabilniju situaciju. Svi zaboravljaju kad se kaže oni drže Plenkovića na vlasti. Ja bih to tumačio na sljedeći način. Da mi doprinosimo zajedno sa još 70-tak i nešto više zastupnika da držimo stabilnost zemlje. Sad, za par godina građani, birači će imati prilike opet glasati i stvorit će se jedna situacija koja će možda biti ista i možda će biti drugačija. Svi zaboravljaju na to da ova zemlja mora ići ekonomski dalje, ne može imati izbore svake godine. Meni je žao što Most nije uspio niti u jednoj reformi, osim da spusti pristojbu za HRT. Ja mislim da to je jedna reforma koju su uspjeli napraviti, a dobro, još jedna mala reforma takve vrste. Meni je žao, oni stalno tvrde da su oni prisiljavali HDZ na reforme, a da HDZ nije tio takve reforme, a dva puta su išli sa HDZ-om i dva puta su zapravo ta koalicija se zapravo raspala. I zadnja stvar, predizborne i postizborne koalicije. Predizborne koalicije su kao nepravedne jer u Njemačkoj se ne upotrebljavaju. Mi uvijek uzimamo Njemačku kao primjer, dobro, u redu, u Njemačkoj se ne upotrebljavaju. A kad se radi o postizbornim koalicijama, onda je to trgovina. Ne, pardon. Ako se radi o postizbornim koalicijama stranaka, to su pregovori. Ako se radi o postizbornim koalicijama manjina, onda je to trgovina. Ja želim samo reći da je na dijelu jedna velika diskriminacija. Oni koji su potpisali tu inicijativu svjesno, polusvjesno ili nesvjesno neće se složiti sa mnom sad kad su već potpisali, ali međutim postoji još jedno 90% ljudi koji to nije potpisalo. Idemo samo još minutu do kraja. Gospodine Podolnjak, što će se dogoditi nakon što potpisi budu predani u Sabor? Očekujete li da će o tome odlučivati Ustavni sud? To najmanje ovisi o tome kako ćemo mi odlučivati, ili da krenem sa Odborom za Ustav i Poslovnik koji će prvi kao matično tijelo imati na raspravi. Očito postoji trenutno raspoloženje i dvije velike stranke da se to uputi na ocjenu Ustavnome sudu, tako da će možda i njihovim glasovima to i biti odlučeno. Dozvolite mi samo da odgovorim gospodinu Radinu oko preferencijskih glasova. To je tema koja godinu dana i više stoji na dnevnom redu Hrvatskog sabora. To je ono što smo predlagali. To je ono što građani očekuju. To je ono što, nažalost, parlamentarna većina ne želi. Ne žele čak niti oporbene stranke neke. Ne želi očito niti gospodin Radin. I onda se čudi kad građani potpišu njih gotovo 400.000 koji žele jače preferencijsko glasanje i žele birati svoje zastupnike barem između onih koji su ponuđeni. Moram vas ovdje prekinuti, iscurio nam je termin. Hvala vam svim. Ja sam izabran svaki put imenom i prezimenom, a nisam se krio nikada niti iza jedne stranke, kamo li iza 4 ili 5 kao gospodin Podolnjak. Moramo završiti. Hvala vam na sudjelovanju. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Marija Gerbec-Njavro i želim vam ugodan nastavak dana.